Lijep pozdrav poštovani gledatelji, počinje Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama i danas donosimo najvažnije vijesti s vašeg područja. Gužve na cestama. U prijepodnevnim satima dvije prometne nesreće na Slatinskom području. Na sreću nema teže ozlijeđenih. Bliži se kraju druga faza provođenja projekta, imamo priliku u okviru programa Zaželi na Virovitičkom području. I korisnici i zaposlene žene nadaju se produženju projekta sljedeće godine. Sve što proizvede uspije prodati da ima više i to bi prodao. Koliko je isplativ i unosan farmski uzgoj divljači donosimo u priči sa farme Darka Zovka iz Požeštine. Godišnji odmori, visoke temperature, manje koncentracije. Sve bi to mogli biti uzroci današnjih gužvi na cestama u Virovitičko-podravskoj županiji. Na Slatinskom području gužve su se u prijepodnevnim satima stvorile zbog dvije prometne nesreće. Jedna se dogodila u slatinskom prigradskom naselju Bistrica, a do nesreće je došlo, kako javlja portal ICV, kada se vozač kamiona slatinskih registarskih oznaka, koji je bio parkiran uz cestu, odlučio uključiti u promet, ali nije provjerio može li to sigurno učiniti. U tom trenutku naišao je osobni automobil njemačkih nacionalnih oznaka u koji je kamion udario. Srećom, nitko nije ozlijeđen, već je nastala materijalna šteta. Za vrijeme trajanja očevida tim dijelom prometnice od Slatinske ulice Matije Gubca kroz Sladojevci i Bistricu bio je zatvoren promet i preusmjeravao se okolnim pravcima, uslijed čega su nastale velike kolone. Druga se prometna nesreća dogodila na cesti između Čačinaca i Orahovice u kojoj su sudjelovala dva osobna automobila. Vozač i suvozačica iz jednog automobila lakše su ozlijeđeni, a pomoć su im pružili timovi hitne medicinske pomoći iz Orahovice i Slatine. Često u Dnevniku izvještavamo o projektu koji je spojio dvije ranjive skupine našega društva. Teško zapošljive žene i starije osobe te one u nepovoljnom položaju. Program Zaželi pomaže i jednima i drugima. Žene su dobile priliku raditi i zaraditi, a starije osobe koje su vrlo često usamljene imaju s kime porazgovarati i na koga se osloniti. Gradsko društvo Crvenog križa Virovitica među prvima se s projektom Imamo priliku uključilo u program Zaželi, a trenutno provode kraju drugu fazu projekta u kojemu 50 žena brine o 350 korisnika na virovitičkom području. Ne treba ni napominjati da su vrijednostima koje im je projekt donio svi zadovoljni, a nadaju se da će se nastaviti i u budućnosti. Dovoljno razloga da i u današnjem dnevniku još jednom progovorimo o tom hvale vrijednom projektu. Bog baba Anka. S nestrpljenjem baka Anka očekuje Radicu. Susjeda koja živi samo nekoliko kuća dalje posjećuje ju tri puta tjedno. Šta ćemo danas baba Anka raditi? Što ćemo sjediti? I ovako imamo tu na stolu, bit ćete ponuđeni i sjedit ćemo, čekat ćemo dalje goste. Zato što je imendan? Da, zato što mi je imendan. A za nekoliko dana i rođendan, 91. Baka Anka živi sama, ali otkako se provodi projekt Imamo priliku, više nije prepuštena sama sebi. O svemu što je potrebno, sada brine Radica. Ja sam sretna ko mi otvori vrata da odakle dođe, a kada ona otvori vrata, mene svega imam u kući. Ako ja nisam naložila vatru, ako ja ne, ona kuva čaj, ja kao i mi živim dobro. Dobro je ovaj projekt došao i Radici. Uz baku Anku obilazi još 6 starijih osoba u virovitičkom prigradskom naselju Korija. Za njih obavlja svakodnevne poslove. Od održavanja kućanstva do odlazaka liječniku i u trgovinu. Bila sam jedan duži period bez posla i onda se ukazala ta prilika. Vremenom se stopite sa tim ljudima. Mislim, ima to jako dobri, kao naša baba Anka. 91 godina puna života i sad neke probleme koje mi imamo, to je ono, sitnica u odnosu na njihov život. Tako da je to i neki motiv. Mislim, osjećate se dobro i korisno. Najkorisnija je, čini se, u uklanjanju samoće. Vrlo često su razgovori društvo starijim ljudima najveća potreba. Najveći problem je ta samoća kod njih, što su sami, djeca nisu tu. Konkretno sad, pošto smo kod babanke, njena kćera, ona živi, dolazi često, međutim, ona je sama i njoj je svaka pojava na vratima, da joj dođe neko, za nju je to
ono sreća. Eto, imam dobre ljude, nekad mi moje dijete dođe, nekad neko, uvijek mi susjedi moji dođu, obiđu me, zovu, dozivaju, ja sam sretna osoba. Prva faza projekta Imamo priliku počela se provoditi još 2018. godine, no po njezinu završetku Gradsko društvo Crvenog križa Virovitica odmah je prijavilo i drugu fazu projekta u sklopu programa Zaželi i osiguralo posao za 50 žena koje brinu o 350 krajnjih korisnika. Ja bih prije svega istaknula zadovoljstvo provedbom projekta jer smo pomogli najpotrebitijima, a to su starije osobe i osobe nepovoljnom položaju. Na taj način smo im pokušali pomoći da prevladaju osjećaj usamljenosti i da se ne osjećaju napušteno. U drugoj fazi projekta žene su zaposlene na 12 mjeseci. Za njihove plaće, ali i ostale projektne aktivnosti, osigurano je nešto manje od 4,5 milijuna kuna. Projekt je sufinanciran sredstvima Europskog socijalnog fonda u iznosu od 85%, dok je 15% osigurano u državnom proračunu. O važnosti ovog projekta govori podatak da je među našim ženama njih 3 ostvarilo uvjete i za prijevremenu mirovinu, a njih 3 su isto tako stekle u našem programu tih 15 godina radnog staža. Uz to zaposlene su žene završile edukacije koje ih čine konkurentnijima na tržištu rada. Radica je osposobljena za zanimanje njegovateljice, a to je zanimanje upisano i u radnu knjižicu. Baku Anku u okviru projekta obilazit će do kraja kolovoza, jer tada završavaju projektne aktivnosti za zaposlene žene. No svi se nadaju i trećoj fazi projekta. To su dragi ljudi kojima je zbilja svaka posjeta, svaka pomoć je dobrodošla. Tako da nadam se da će ostati, da će se program nastaviti malo s jednom pauzom. Mi smo dobili informacije da će krajem godine krenuti ponovno program Zaželi 3 i evo čim završi ovaj naš program Zaželi 2, krenut ćemo intenzivno u pripreme i ovog programa 3. A sve kako bi osigurali pomoć i društvo starijim osobama, ali i prijeko potreban posao teško zapošljivim ženama. U protekla 24 sata zabilježena su 193 nova slučaja zaraze koronavirusom, pa je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 971. Među njima su 143 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga ih je na respiratoru 13. U protekla 24 sata nije bilo preminulih osoba. Treći dan zaredom na području Virovitičko-podravske županije nema novo zaraženih osoba, izvijestio je županijski stožer civilne zaštite. U posljednja 24 sata testirano je 59 uzoraka. U općoj bolnici Virovitica na liječenju je jedan COVID pacijent koji je na respiratoru. Farmski uzgoj divljači razvijen je u Velikoj Britaniji, Austriji, Francuskoj i na Novom Zelandu. U Hrvatskoj su rijetki oni koji su se upustili u takav posao koji podrazumijeva i lovni turizam, pa je ponuda trenutno manja od potražnje. Tako tvrdi Darko Zovko iz Golobrdaca u Požeštini, koji uz obične jelene uzgaja i jelene lopatare i muflone, a na njegovoj farmi dom su pronašle i ljame i alpake. Sve što proizvede, od samih životinja do suhomesnatih proizvoda, uspije, kaže, i prodati. Evo priče. Brojni ljubitelji prirode i divljači uživaju na posjedu Darka Zovka u Golobrcima. Na otprilike 15 hektara ondje uzgaja 60 jelena lopatara, 10 običnih jelena i 20 do 30 muflona uz dvije ljame, alpaku, ovce, labuda i psa. U jednom od najvećih gatera nalaze se visokotrofejni primjerci kojima se poboljšavaju prirodni resursi kada se u nekom lovištu izlovi previše životinja. Pa ideja je nastala prije 15 godina kad sam tu jednu prvu malu parcelu kupio i htio sam na njoj držati par komada srna, par jelenčića, nešto onako za svoj gušt, za svoju dušu. Pa se to s vremenom širilo, odlazilo u nekakve nekakve malo veće gabarite, pa to više nije bilo onako samo za svoj gušt, međutim tu se sad pojavilo i pojavila se jedna solidna
profit i otišli smo daleko da bi to bio samo hobi. Ovo malo mjesto u široj okolici Požege otkrili su tako već Irci, Njemci, Austrijanci i brojni drugi lovci na trofeje iz regije. No nisu samo lovci na trofeje klijenti, a u kojem god se tržištu nađe, uvijek je potražnja veća od onoga što uspije uzgojiti. Kupci su mi uglavnom su mi kupci ljubitelji visokih trofeja. To su lovci koji dođu ovdje odstreliti visoko trofeje na grla i to nam je najisplativije. Oni su mi jedna vrsta kupaca. Druga vrsta kupaca je ljudi koji to žele držati ovako sebi u zatvorenim prostorima. Treća vrsta je ljudi koji žele napučivati lovišta sa tim vrstama životinja. I tako nešto, restorani uzimaju mesa. Jednostavno sve se proda. Kobasičari koji se suhomesnatim proizvodima bave. I evo, dobrim dijelom Hrvatske šume otkupljuju nam muflone i visokotrofejne lopate. Tako da što se tiče prodaje, što se tiče tržišta, nije problem. Još uvijek je veća potražnja nego ponuda. Iako su u gotovo prirodnim uvjetima, zov koji svakodnevno obilazi, pregledava ogradu, dodatno hrani. Posebno se brine o visokotrofejnim primjercima, za koje mu treba nekad i do 9 godina uzgoja, brige i njege za životinju. Ulaže trud i dobro promišlja izmjene krvi, kako bi imao visoko kvalitetnu genetiku u gataru, pa tako dobiva i šampionske trofeje. Moramo ih jako puno dohranjivati. Evo, gledajte sad kako nas zadesila ova suša. Trave jednostavno ima jako malo, ali zato imamo na sreću, ima brsta dosta. Pa se životinja dosta hrani brstom. Međutim, za prihranu, za ovu količinu divljači koje ovdje imamo u gateru, jako velika količina treba kuruza. Znači, pripremimo po 10-12 prikolica kuruza za zimu, priprema se po stotinjak rolobala sijena za zimu. Oko 10 tona jabuka trošimo preko zime na ishranu jabuka, tako da velika, velika količina hrane ide. Od briketa za rast rogova, od soli za isto čišćenje, za parazite, za sve. Tako da treba jedan veći trud da se pripremi hrane, da se oni mogu hraniti, jer zima bude dugačka. Zovko više godina surađuje s Hrvatskim šumama, a trenutno im je u fokusu obnova populacije muflona u prirodi. Tako jedni od najperspektivnijih primjeraka odlaze u šume diljem Slavonije i šire. I to je način da se čovjek bar na mali način pokuša odužiti prirodi za sve svoje utjecaje koje djeluju i na sve veće gubljenje životinjskih vrsta. Pogledajmo na kraju još i vremensku prognozu. Sutra će biti pretežno sunčano, mjestimice s umjerenom nablakom te vruće i vrlo vruće. Poslije podne je u unutrašnjosti Istre i na širem riječkom području mogući poneki pljusak. Puhat će slabi, umjeren jugozapadni i zapadni vjetar, a poslije podne na kopnu ponegdje s jakim udarima. Najniža temperatura zraka bit će od 17 do 22, na Jadranu od 23 do 27, a najviša dnevna većinom između 32 i 37 Celzijevih stupnjeva. Glavno obilježje vremena će biti vrućine. Uz vrlo vruće, ponegdje iznimno vruć osjet ugode, mnogi će se meteoropati i kronični bolesnici žaliti na umor, manjak energije i poteškoće s koncentracijom. Noću će temperature i dalje biti prilično visoke, što će utjecati na kvalitetu sna i neće omogućavati organizmu da se odmori. Savjetuje se izbjegavanje napora, osobito bolesnicima s bolestima srca i krvožilnog sustava, lagana prehrana uz dovoljno tekućine, boravak u rashlađenim prostorima. Pri boravku na otvorenom preporučuje se lagana i prozračna odjeća svjetlijih boja te obavezna zaštita od vrlo visokog UV indeksa. I idućih će dana biti pretežno sunčano, u unutrašnjosti povremeno uz umjerenu naoblaku te vruće i vrlo vruće. U subotu je mjestimice moguća kiša ili lokalni pljuskovi, uglavnom popodne u zapadnijim predjelima. Vjetar slab i umjeren jugozapadni i zapadni, a u subotu će u unutrašnjosti okrenuti na sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura zraka mjestimice će biti viša od 35 Celzijevih stupnjeva, a u subotu na kopnu u blagom padu.
Toliko za danas, gotov je Dnevnik. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Budite i sutra. Do tada, lijep pozdrav.